Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo koji ćemo sada o najvećem graditeljskom pothvatu u Hrvatskoj izgradnji Pelješkog mosta. Pozdravljam zato Josipa Škorića, predsjednika Uprave Hrvatskih cesta. Dobar dan, dobrodošli gospodine Škorić. Dobar dan, pozdrav vama i našim gledateljima. Evo, gospodine Škorić, prošlog tjedna došla u jednom trenutku vijest da počinje tehnički pregled Pelješkog mosta i onda za nekoliko sati ili za jedan dan ovako nešto vijest da je taj tehnički pregled završen. Kako to tako brzo i što je ustanovljeno tim istim pregledom? Pa evo, kao što ste i sami rekli, tehnički pregled po prvoj građevinskoj dozvoli projekta cestovna povezanost Južnom Dalmacijom, dakle, koja podrazumijeva Pelješki most, završen je u petak, te su Hrvatske ceste kao investitor radova zaprimile od povjerenstva službeni zapisnik kojim su utvrđeni samo manji nedostaci na prometnoj opremi. Zapravo na pregledu se sukladno propisanim procedurama i pravilima provjeravala sva potrebna gradilišna dokumentacija i dokazi kvalitete ugrađenih materijala kao i stanje na samom gradilištu. I tu je bitno naglasiti da su predočeni dokazi uporabljivosti kao i funkcionalni testovi nužni za uporabu mosta zadovoljili sve traženo projektom i građevinskom dozvolom. Dolaskom povjerenstva, zapravo mi smo prethodno složili kompletnu dokumentaciju uredno, tako da je taj pregled tekao praktički bez ikakvih posebnih problema. Dakle, čuli smo neke manje probleme ste uočili tamo. O čemu se radi i koji je rok za otklanjanje tih nedostataka? Pa gledajte, ti svi manji problemi mogu biti otklonjeni u vrlo kratkom roku. Radi se samo o prometnoj opremi. Dakle, to je nešto što ne iziskuje preveliko vrijeme i predugo vrijeme za otklanjanje tih nedostataka. Međutim, ono što moram naglasiti da će konačna uporabna dozvola za most biti izdana zajedno sa pristupnim cestama, odnosno drugom fazom projekta cestovnog povezivanja s Južnom Dalmacijom, dakle dionicom koju trenutno radi tvrtka Štrabag i na kojoj se istovremeno odvijaju radovi. To je dakle dionica u duljini još 12 km. To ćemo se sad prebaciti na te pristupne ceste, ali mi recite još za most. Onda, kad je tu konačno završetak bilo kakvih fizičkih radova na mostu i oko samoga mosta? Mislim, ono, na neposrednoj blizini s jedne i druge strane. Znači, oko samog mosta, znači, to je zajedno sa pristupnim cestama u dozvoli praktički, tako da oko samog mosta će biti sve završeno i pušteno u promet kad budu završene pristupne ceste. Sam most će biti završen vrlo brzo, već ja mislim tijekom mjeseca veljače, ti nedostaci će biti otklonjeni, tako da neće biti nikakvih problema s tim. Da, radi se o manjim nedostacima, tako da će se oni brzo otkloniti. Dobro, i onda kako ide ta dinamika što se tiče izvođača radova, mislim tu na kinesku tvrtku, kad onda Kinezi vama daju te papire i recimo to tako metaforički ključ od samoga mosta i oni putuju doma? Oni će putovati doma kad bude pušteno sve u promet zajedno sa pristupnim cestama. Dakle, oni su svoj dio posla oko mosta završili, ali će putovati doma kad bude završena kompletna funkcionalna cjelina, dakle druga faza i most. Dobro, ajmo sada malo o toj dinamici. Dakle, most je završen, imamo tu pristupne ceste, to će ići u dvije faze. Kad će prvi automobili onda preko mosta i preko te prve faze ovih pristupnih cesta? Dakle, ono što mi očekujemo, to je u ljeto ove godine, dakle tamo negdje konac 6. početak 7. mjeseca, da se završi tri faze objekta, dakle most, jedna dionica pristupnih cesta koju radi Štrabag i jedan dio dionice koji radi tvrtka Avax, to je dakle treća faza, dakle prva, druga i treća faza. Ukupna duljina te dionice koja bi se pustila u promet iznosi negdje nešto malo manje od 25 km. I ono što je bitno za završetak cjelokupnog projekta, dakle zadnja dionica bi trebala biti koja uključuje dva tunela i Polakovica i Supova, oba su nešto malo manje od 1300 metara, uključuje i most Ston koji povezuje ta dva tunela. Dakle, to je nešto što je u ovom trenutku gdje se odvijaju aktivnosti na montaži konstrukcije, čelične konstrukcije mosta Ston. To onda sve ukupno bi bilo gotovo do kraja godine?
Znači, 25 km bi bilo u funkciji u ljeto ove godine, a do kraja, negdje na jesen, 11. 12. mjesec najkasnije, bi bila kompletna dionica od 32,5 km u funkciji. Dobro, i onda bi time cijeli projekt bio završen. U nekom trenutku se pričalo o tome kako će most biti završen, a onda neće voditi nikamo dvije godine, pa se spominjalo da će tu nekakve biti premosnice rađene i tako dalje. S obzirom na ovo što ste rekli za sam most i prvu i još drugu i treću fazu, tu nećete morati nikakve intervencije raditi s nekim cestama, prometnicama koje će zaobići ovaj dio koji se radi do kraja godine. Ne, apsolutno. Znači, u ljetu će biti, kada tih 25 km dionice će biti pušteni na promet na postojeću cestu koja ide preko poluotoka Pelješca na D414, a kada bude sve gotovo do kraja godine, znači kompletan projekt će biti, on počinje u Komarni na D8 i završava u Doli također na D8. Dobro, znači ti zaostaci dakle, koji su se svojedobno činili zbog onih propasti natječaja ovoga i onoga su na neki način nadoknađeni onda u međuvremenu. Pa ono što mogu reći da je unatoč svim ovim izazovima koje smo imali tijekom gradnje, tu prije svega mislim vezano za probleme sa koronavirusom i sa organizacijom posla tijekom pandemije, mogu reći sa zadovoljstvom da tu većih odstupanja neće biti. Dobro, znači taj dio će cijeli biti riješen. Međutim, jeste li radili neke projekcije, proračune odvijanja prometa preko Stona dok ne bude sve gotovo, dakle preko ljeta, kako će se to odraziti na lokalni promet? Jel tu neku posebnu regulaciju spremate da ne bi tamo došlo do opterećenja i velike gužve? Mi ćemo tijekom ljeta, mi ćemo probati do ljeta tu postojeću državnu cestu što je moguće više, ono što se kaže, ušminkati, napraviti je, ona je sada sigurna za promet, međutim, napravit ćemo učiniti što kvalitetnijom, tako da pokušat ćemo do kraja, do kraja ovog prvog dijela projekta da popeglamo neke krivine i kako bi se zapravo bez ograničenja mogao odvijati promet starom cestom. Mm-hmm. Dobro, ova saga s Pelješkim mostom traje već prilično, skoro dva desetljeća na neki način od prvotne ideje. Imali smo i dva puta početak radova, pa smo imali i nevidljive radove, čak što se jednom trenutku dogodilo, i sad konačno most će biti i otvoren. Kad ste bili sigurni kroz ovaj period od kad ste odgovorni za taj projekt uopće i vodite Hrvatske ceste, da sad nema nazad, da će taj most zaista biti sagrađen? Pa, bio sam siguran u trenutku kad smo raspisali natječaj iz dva razloga. Prvo, očekivali smo financiranje iz EU sredstava za taj most, najvećim dijelom, dakle 85%, a i prije toga je Vlada Republike Hrvatske donijela odluku da će neovisno o tome odobrili ili ne Europska komisija taj projekt, ona u svakom slučaju i svojim sredstvima isfinancirati taj most. Tako da je zapravo od kad se raspisao, prije nego što se raspisao natječaj za izvođenje radova, tada smo već bila zatvorena financijska konstrukcija i tada sam bio siguran da ćemo ga završiti. Mm-hmm. Naravno da je ovaj most nešto. Racional bili koji ste vi govorili, dakle onaj koji je bio pokušan rani projekt, koji je bio pokušaj projekta. Međutim, kažem, kad je Vlada Republike Hrvatske donijela odluku o financiranju, tada sam bio siguran da taj most ide dalje. Rekli ste da je bilo mnogo izazova tijekom same gradnje. Možete se sjetiti nekog trenutka kad je bilo, da tako kažem, najteže, ili ste mislili ovo nije dobro, neće dobro ispasti? Pa kad govorimo, nisam dvojio ni jednog trenutka, s obzirom da sam imao priliku vidjeti šta je sve izvođač radova, odnosno kineska tvrtka CRBC, šta je radila do sada u svijetu, nisam dvojio ni jednog trenutka, niti imao bilo kakvu bojazan o samom tehničkom aspektu projekta, s obzirom da je i projekt koji je napravio projektant gospodin Pippenbacher i pokojni Jure Radić, da je on napravljen stvarno kvalitetno. Ono što je bila u nekom smislu možda neke male neizvjesnosti, to su bile
bilo temeljanje samog mosta, međutim to je prošlo bez ikakvih problema. Dobro, i na kraju recite nam, bilo je mnogo sumnje u to što će i kako će Kinezi, s obzirom na to da im je ovo prvi projekt u Europskoj uniji i to još financiran od novca iz EU fondova, ta suradnja Kinezi, Hrvati i opće ta firma, biste li preporučili drugima da idu tim smjerom? Pa ono što mogu reći da je u stvari se pokazalo kao dobitna kombinacija na ovom projektu kineski izvođač koji je specijalista za mostove i hrvatska kontrola, odnosno sustav kontrole koji smo uspostavili na samom projektu, odnosno kako volimo popularno reći nadzorni inženjeri, koji su cijelo vrijeme projekta, pa i onim najtežim trenucima kada smo imali problem fizičke komunikacije, odnosno putovanja u Republiku Kinu, gdje se vršila kontrola te same kvalitete čelične konstrukcije, zapravo je napravljena na najvišoj razini. Jel? Govorim, znači, ta kombinacija i kontrole koju smo uspostavili i kvalitetnog izvođača radova je dobitna kombinacija za ovaj projekt. Dobro, gospodine Školić, hvala vam lijepa što ste bili gost N1 Studio Živo. Hvala i vama, pozdrav vama i gledatelju.